Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji. Dobrodošli u prvi ovo tjedni dnevni divan i danas smo vam i ovoga ponedjeljka pripremili mnoštvo, nadam se, zanimljivih tema. Ostanite s nama, pridružite nam se i u današnjoj emisiji. Treći po redu koncert pod zvijezdama glazbene škole Josipa Runjanina Vinkovci održan je u Otoku. U ugodnom ambijentu zanimljiv koncert, baš kako mu ime kaže, pod zvijezdama izveli su tamburaški orkestar, srednjoškolski zbor i školski bend glazbene škole Josipa Runjanina Vinkovci i oduševili mnoštvo posjetitelja. Nastupilo je 30 izvođača, osnovnoškolaca i srednjoškolaca, a pridružili su im se i njihovi nastavnici. Kruna je to njihovog rada još u jednoj školskoj godini. Nije svako zlo za zlo. Najbolje to znaju članovi tamburaškog orkestra, srednjoškolski zbor i školski bend glazbene škole Josipa Runjanina Vinkovci, koji su prije 3 godine, upravo u vrijeme pandemije COVID-a, odlučili pod vedrim nebom održati koncert. Jedna pozitivna stvar te korone, jer nas je to izvelo van. Znači, bili smo spriječeni imati koncerte u zatvorenom. Pala nam je ideja na pamet tog nekog koncerta na otvorenom, koncerta pod zvijezdama, i to se pokazalo kao jedna jako dobra stvar. I ono, kako se kaže, kad nešto se ponovi jednom ili dva puta, to je već tradicija, tako da je već tradicionalno 3. godinu za redom organiziramo takav koncert. I tako je sve započelo, prisjeća se Majačić. Vole, kažu nam, biti drugačiji i napraviti odmak od klasičnih koncertnih večeri. Za ovu godinu smo odlučili se na jedno putovanje oko svijeta, gdje ćemo kroz nekih sat vremena, otprilike u tom prvom dijelu kad nastupa tamburaški orkestar, obići 5 ili 6 zemalja u svijetu i predstaviti, znači, neku tradicijsku kulturu te zemlje. No, predstavili su neizostavno i našu zemlju, jer, govori na Majačić, nema bogatije zemlje od naše kada je riječ o folklornim običajima. U drugom dijelu večeri predstavio se i školski bend, što je inače i izborni predmet kroz koji se djeci, osim klasične glazbe koja je primarna u školi, želi približiti i kvalitetna popularna glazba. Kroz koji se malo mičemo od tih nekih okvira glazbene škole i gdje pokušamo im približiti i tu pop kulturu i modernu glazbu. Na koncertu pod zvijezdama nastupilo je 30 izvođača, osnovnoškolaca i srednjoškolaca, a pridružili su im se i njihovi nastavnici. U svakom slučaju, učenici i nastavnici glazbene škole Josipa Runjanina svojim su sugrađanima priredili još jednu lijepu glazbenu večer. Svoje vrijeme, sve. Evo, mi smo već, poštovani gledatelji, krenuli s razgovorom, a sada ćete nam se i vi pridružiti. Zadovoljstvo mi je predstaviti moje današnje goste. Dakle, to je Milan Draženović, on je predsjednik Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata, podružnice Vukovarsko-srijemske županije. A s nama je i Vlado Smolčić, on je predsjednik Vinkovačkog ogranka. Dobar dan i dobro mi došli u dnevni divan. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, nalazimo se u našoj rubrici Dobro se dobrim vraća. Dakle, predstavljamo udruge s područja grada Vinkovaca, ali i šire. Idemo krenuti, dakle, s Vukovarsko-srijemskom županijom. Naši dragovoljci, naši veterani okupili su se u jednu krovnu udrugu. Vi ste predsjednik Vukovarsko-srijemske županije. Kako je to koncipirano? Pa evo, ja vas želim kao prvo pozdraviti, vas i gledatelje Vinkovačke, to jest Plave televizije. Pa mi kao udruga dragovoljaca i veterana Domovinskog rata na području Vukovarsko-srijemske županije djelujemo u 23 općine i grada. Malo je tu problematično radi pravne osobnosti. Mi kao podružnice imamo svoju pravnu osobnost, ali naši ogranci to nemaju. I to nas čini na neki način jakom udrugom, da je tako nazovem, jer imamo to svoje zajedništvo na neki način. Još uvijek smo okupljeni dok to uspijemo opstati na takav način. Mi kao udruga na području naše županije brojimo oko 3000 članova. Ne može se nikad reći više točan broj, neko umre,
nas napusti, ima onih koji se učlanjuju i dan danas, ali nagrubo imamo oko 3000 članova. Moram naglasiti da to nisu sve aktivni članovi, ali imamo više od 1500 članova koji plaćaju redovno članarinu svake godine. Naš program je briga o braniteljima, o stradalnicima Domovinskog rata, kao i o djeci hrvatskih braniteljima, pa i o unučadima, da je sad tako nazovemo. Isto tako moram reći da smo mi međunarodno priznata udruga. Mislim da smo jedina u Hrvatskoj koji smo kao takva. Mi smo i osmišljeni na nivou države kao udruga koja bi bila krovna udruga za sve udruge, ne procjenjujući niti jednu udrugu, niti jednog branitelja, ali je tako. Smatram, moje osobno mišljenje da je previše braniteljskih udruga kako na području naše županije, tako i na području cijele Republike Hrvatske. Ja se nadam da će naše ministarstvo ili neko u vrhu naći neko rješenje da dođe do nekog ujedinjenja tih udruga. Onda bi branitelji imali svoju pravu snagu i mogli bi pokazati u stvari svoje vrijednosti više nego što pokazuju sada. Hrvatski branitelji su u Domovinskom ratu naravno pokazali svoju hrabrost 90. godina i kasnije, sada u ovom mirnodopsko vrijeme, također su dio lokalne zajednice, svojih lokalnih zajednica i također naravno učestvuju u svim mogućim događanjima, a to je i cilj. Jest. Hrvatski branitelji su pokazali da mogu, da hoće i da vole ovu hrvatsku državu. Ja sam siguran da bi oni koji su bili hrvatski branitelji većina i sutra da zatreba stali na prvu crtu bojišnice u obranu Republike Hrvatske, ja bi prvi kao takav, vjerujem da bi i većina drugih. Mi smo pokazali svoje zajedništvo. Mi kao udruga na našoj županiji nastojimo svake godine održavati županijske sportske igre gdje pokažemo da nas ima, da smo tu, da smo prisutni, kako u političkom dijelu, iako smo mi nestranačka udruga, ne bi trebali biti politički, ali imamo i vijećnika i predsjednika vijeća i koje čega članova udruge, ali to je sastavni dio života i svakodnevice u stvari na našem području. I mi pokazujemo tim svojim igrama da se možemo okupiti, da imamo jedno zajedništvo kao udruga, to ne može napraviti, opet kada ne podcjenjujući nikoga, ni jedna udruga. Mi smo sada imali svoje županijske sportske igre na kojim bude učesnika oko 500. Znači branitelja, dragovoljaca, veterana, članova naše udruge. Sigurno da ih ima i više. Da bi moglo biti, ali jednostavno nam ne dozvoljavaju ni sportovi, a i financije, da budem iskren, tako da malo se tu pokrpamo. Inače, kao udruga postojimo 30 godina, moram to naglasiti. Evo sada ćemo za par dana u Sisačko-moslavačkoj županiji obilježiti na nivou države 30 godina postojanja naše udruge. Lijepo čuti da se držite zajedno. To nam svima u svakom slučaju treba. Kakva je situacija na području grada Vinkovaca? Pa evo isto tako što je Mile i rekao. Mi smo udruga koja je među prvima braniteljska udruga osnovana u samom gradu, a isto tako i u županiji, gdje kroz taj cijeli period, eto maltene 30 godina postojanja, znači da smo uspjeli održati jedan dio branitelja koji su od prvog dana pa do dana današnjeg, a isto tako imamo evo i nove članove koji ljudi nisu, da li su radili, da li nisu željeli biti aktivni na takav način. Sada se učlanjuju u udrugu i pomažu nama, a udruga kao udruga pomaže i samom gradu da bi obilježili razna događanja, braniteljska događanja ili jednostavno događanja unutar samoga grada. Ono što nekako je karakteristično za sve udruge, odnosno za sve dijelove udruge, je to da se prisjećaju naravno poginulih, nestalih branitelja i umrlih branitelja. Moramo i to također naglasiti, jer ih je mnogo, pogotovo u posljednje vrijeme. To je nešto što svi jednostavno trebamo se sjećati i trebamo obilježavati i trebamo prenijeti nekako na mlade generacije da budu svjesni što se tu dogodilo, da bude jasno. Tako je. Mi smo kao udruga tu dosta aktivni i odlazimo na većinu, maltene na sva obilježavanja.
okupacije, da ga tako nazovemo, našeg ovog dijela istočnog Hrvatske, naročito naše županije, tako odlazimo i u druge krajeve i Hrvatske, pa i susjedne nam Bosne i Hercegovine. Mi se sa tugom i žalošću uvijek sjećamo svojih suboraca, ali ne možemo im pomoći. Ali mi kao udruga smo svaki dan sve stariji i kao članovi udruge, kao populacija izumiremo. Pa evo, došli smo do jedne ideje o razmišljanju da čisto dozvolimo i djeci naših branitelja da budu članovi naše udruge, kao i redovnoj Hrvatskoj vojsci, posebno to onima koji su bili u nekim već misijama ili negdje tako dalje, jer za 10 godina nećemo postojati kao udruga, nestačena. Znači, a i s tim samim nestankom bi odlazila u zaborav. Znači, učlanjivanje mlađih članova, da ih tako nazovemo, na neki način bi prenosili ta svoja sjećanja, iskustva i sve ostalo na njih, da oni mogu prenositi svojim generacijama. Pa evo. Jesu li mladi s područja grada Vinkovaca, dakle djeca obitelji, iz obitelji braniteljske populacije, jesu li zainteresirani za takvu suradnju? Pa vjerojatno jesu, ali nismo tim dijelom se nismo još uvijek povodili da bi uključivali djecu. Ali mi vodimo računa o djeci. Evo, prije par dana smo imali i dodjelu, što već jedna je tradicija Udruge dragovoljaca i veterana podružnice Vukovarsko-srijemske županije, da dodjeljuje kompjutere. Znači, na cijeloj županiji djeci branitelja koji još uvijek ima djece koja se školuju, da li srednjoškolci, da li su to ljudi već koji fakultete završavaju, pomažemo na taj način. Isto tako, što je Mile možda i zaboravio reći, da i svaka škola u određenom periodu dobije tu pametnu ploču koju isto tako Udruga dragovoljaca i veterana pomaže. Znači, mi se trudimo da bi djeca znala ko im je donekle pomogao, ko misli na njih. A isto tako ta djeca u jednom bližem periodu, kada to privedemo sada što je Mile i rekao, da bi populaciju osvježili. Jer mi smo ipak generacija, evo, polako koja stari i treba, ne smijemo zaboraviti. Nije to da se ta udruga održi na nivou da se ne ugasi, ali ne smije se zaboraviti što smo mi dali mladima da bi danas vodili grad, da bi danas vodili firme, da bi danas živjeli, nažalost ne svi sretno kako smo očekivali, ali živimo u jednoj slobodi, živimo u jednoj slozi zajedništvu, i jako je lijepo vidjeti kada mladi, evo, kao i vi, kao naš gradonačelnik, načelnici općina koji nas primaju na svim tim obilježavanjima, to su ljudi 35-40 godina koji su ili rođeni u ratu ili prije rata koju godinu. I znači, jako je lijepo, ljudi su sretni, zadovoljni kada nama mogu pomoći, a i mi smo uvijek tu u susretu s njima da njima omogućimo da te ili proslave ili obilježavanja, bilo čega, da sudjelujemo u tim aktivnostima. Vi se često bavite humanitarnim radom ovoga puta. Dakle, to su bili učenici i, pa možemo tako reći, i budući studenti s našeg područja. 8 prijenosnih računala ste podijelili. Mogli smo čuti, bila je tamo i naša kamera, mogli smo čuti neki od njih postaće liječnici, nadamo se neki u neke druge profesije. U svakom slučaju bit će to korisni članovi društva i u njih valja ulagati. Općenito udruge braniteljske gledaju nekako optimistično naprijed i upravo prema tom nekom smjeru, društveno korisnom, ali i prema mlađim. Pa tako je. Evo, vidjeli ste, mi smo ove godine podijelili 8 prijenosnih računala. U prijašnjim godinama smo mi znali i po 20 računala podijeliti, ali svake godine i sve manje djece od hrvatskih branitelja, jer smo mi, kao što smo već rekli, branitelji sve stariji i stariji, znači djeca su veća, starija. Iako se, evo, zadesi da imamo i srednjoškolaca, pa i branitelja koji imaju osnovnoškolce još uvijek, recimo. I mi ćemo nastojati, dok smo tu, da im pomognemo koliko možemo, pa i ne samo na taj način, nego i kroz neke druge vidove pomoći. Kad dođe branitelj u neku tešku situaciju, financijsku, u problematičnu, ili ne znam kako bi to sve nazvao sad, da nikog ne podcijenim, mi se udružujemo na neki način između sebe, skupljamo neka sredstva ili financijska ili materijalna ili svojim radom, da bi pomogli tom branitelju da se
Vi ste u tom periodu Domovinskog rata dali sve što ste imali u tom trenutku i, kako ste i sami rekli, ponovo bi sve to ponovili. Što društvo može napraviti za vas u ovom trenutku? Što je ono, kako bi društvo moglo olakšati život braniteljima koji se, znamo da posljedice rata traju sve do danas. Mnogi branitelji su, nažalost, preminuli od posljedica rata. Radi li se što po tom pitanju? Evo, dakle, organiziraju se brojne konferencije, stručnjaci se interdisciplinarno, multidisciplinarno sastaju kako bi se možda iznjedilo nekakav model u kojem bi nekakva bolja još perspektiva i za udruge i za sve ostale koji možda nisu članovi udruge, ali su braniteljska populacija. Pa evo, ja ću reći da naše Ministarstvo hrvatskih branitelja ulaže dosta velika sredstva u braniteljsku populaciju. Da li su ona baš najbolje raspoređena ili nisu, o tome bi se malo dalo uvijek razgovarati, uvijek se može razgovarati. Ali mi kao udruge se trudimo, evo i sada normalno sve u dogovoru sa Ministarstvom hrvatskih branitelja i sa našim ministrom Medvedom, hvala mu na svemu što čini za hrvatske branitelje, ali evo, otvaramo i te rehabilitacijske centre gdje hrvatski branitelji mogu ići sa svojom suprugom ili supruga sa mužom, ili ako je bolesno dijete, isto tako Ministarstvo prihvati i to da se povede sa njima, odlaze na 21 dan u te centre gdje im je, znači, sve besplatno, imaju liječničku pomoć, imaju sve ostalo tamo. Pa evo, ja moram reći da smo mi kao udruga isto tako uključeni i na našoj županiji sa koordinacijom braniteljskih udruga Vukovarsko-srijemske županije, gdje smo išli sa jednim prijedlogom da se i u našoj županiji napravi rehabilitacijski centar, a isto tako je bio i prijedlog isto u dogovoru sa županom koji je prihvatio to i složio se s tim da pokušamo napraviti jedan starački dom kako za hrvatske branitelje, tako i za njihove obitelji. E sad, prijedlozi su odaslani, neke rezultate čekamo pa ćemo vidjeti. Nadamo se dobrim rezultatima. Vjerojatno hoće, jer činjenica je da smo svjesni toga da su, bez obzira kako ko ima mišljenje, ali ti ljudi su uključeni sa 20 godina, 18, čak jedan dio smo imali branitelja maloljetnih. Imali smo djevojaka koje su završile srednju školu i odmah se uključilo u rat. Mislim da bi društvo trebalo sada omogućiti da taj, još jednu stvar da napomenem, nažalost jako puno imamo samačkih branitelja koji su ostali iz raznih načina sami u kućanstvu i to je jedan veliki problem. Još u gradu i ne tako, grad je ipak grad koji živi nešto, ali ja sam prije par dana sa dva branitelja bio gdje stvarno onako čovjek se zapita gdje to vodi. Jer oni žive sami, žive u selima koja nemaju više, selo nema razumijevanja kao i grad, ali u gradu se snađete na nekakav način. U selu su oni sami i njima bi bilo jako dobro da imaju nekakvu instituciju, da li je to nekakav starački dom, da li je nešto gdje bi oni mogli te stare dane u nekakvom pristojnom, solidnom životu da prožive. Tu treba cijelo društvo se oko toga, ako se slažete, angažirati, obzirom da tu dolazimo do jednog pitanja, a to je nekakva stigma koja se vuče već godinama, nekakav negativan predznak. Koliko se teško s tim boriti i na koji način se borite s tim? Pa teško je to meni sad neku sud dati, da budem iskren, ali evo, ja kažem da smo mi kao udruga u dogovoru sa koordinacijom braniteljskih i stradalničkih udruga na županiji pokrenuli tu jednu inicijativu koju smatramo da bi bila korisna, gdje smo dobili podršku od našeg župana koji se osobno isto zalaže za tako nešto i hvala i njemu na tome. To bi bio jedan vid tih upravo zbližavanja branitelja koji nemaju, što je Vlado sad rekao, po selima ili koje kuda nekih svojih životnih događanja, da i tako nazovem, ili ih je bolest priječila ili ne znam što, ipak u tom nekom domu bi oni našli ponovo neki svoj krug prijatelja gdje bi se prisjećali i mladih dana i ratnih dana, da i tako nazovem. Jer mi smo kao županija nešto specifično, smatram, na području cijele Republike Hrvatske. Mislim da se kod nas treba
zalagati država, uložiti više u taj braniteljski dio, u braniteljsku populaciju, da je tako nazovem. Iako mi ne možemo reći da oskudjevamo na nečem, ja kažem, ministarstvo nama isto tako svima puno pomaže i kroz same mirovine i liječničke preglede koji sada idu, recimo isto tako se obavljaju sistematske preglede. Ministarstvo se trudi, ali mislim da bi takvi centri bili hvale vrijedni na našem području. Koliko ste vi kao predsjednik ogranka Vinkovačkog zanimljivi, zadovoljni u tom suradnjom među ograncima, među županijom, među Vinkovcima? Dakle, ima li tu suradnje? Pa, ima. Suradnje ima. Da sam zadovoljan, ne baš. Jer što je Mile i rekao, naglasio na početku, po meni je isto taj broj braniteljskih udruga je preveliki, a ciljevi su nam isti. I onda se vi razvodnite u jednom dijelu. Tako, sve one želje i mogućnosti koje bi mi mogli ostvariti kad se to podijeli na veći broj udruga, to onako ostane sve nekako nezabilježeno, nije upečatljivo. Ali još uvijek suradnja je onoliko dobra koliko se mi jedni s drugima zbližimo, družimo. I to ima svoj cilj. Mi ne možemo zaboraviti, to su sve ljudi koji su branili Vinkovce. Znači, nema tu nekakve podjele na onom dijelu jedinstva što je bilo 1991. godine i sad normalno da je razlika velika. Ali ne smije se zaboraviti sve te ljude koji su sudjelovali u obrani samoga grada. Ne smijemo zaboraviti isto tako da su Vinkovci imali onaj poznati naziv Vinkovci vrata Hrvatske. Istina. Znači, to je grad koji se uspio obraniti, grad koji je dijelila samo jedna željeznička pruga od prve crte četničkog agresora. I nedavno je 109. obilježila. Tako je. 109. imala tu obljetnicu i nažalost evo i naše su se igre pogodile u to isto vrijeme, tako da nismo mogli biti i na obljetnici 109. brigade, niti su oni mogli biti kod nas. E to je ona stvar ta koordinacija bi trebala biti upravo zato da bi imala svoju težinu. Kada ta 109. Vinkovačka brigada slavi taj svoj dan, mi smo svi potekli iz te brigade. Treba nas biti stotine izaći van. Isto tako udruga dragovoljaca i veterana. To je udruga koja je prva osnovana, braniteljska udruga. Znači, tu udrugu treba podržati ne radi mene i radi Mileta, nego upravo tako da ta udruga ima svoju težinu, ima svoje značenje od koje je postiglo se sve. Pa ne možemo zaboraviti ni u ono doba kada su oni poznati, sjećate se vi Čačićevi stanovi kada su krenuli. Tad je udruga brojala 500 i nešto samo Vinkovci članova i svega. Nažalost, kamo sreće da su ti stanovi sagrađeni kako je bilo obećano. Nebitno ko ih je gradio, da su za branitelje izgradnja tih stanova završena. Nije. Puno stvari nije riješeno, ali branitelji ne mogu biti ni nezadovoljni. Nažalost, mi još uvijek imamo branitelja koja nisu riješila svoj statut. Ljudi su ostali bez posla. Sad oni najmlađi su skoro 60 godina. I imamo tih problema gdje bi trebalo pomoć na bilo koji način takvim ljudima ili ih nekako zaposliti negdje da dođu do nekakvog prava do svoje mirovine do 65. godine ili im pomoć na nekakav način da bi osmislili taj svoj dio života. Jer oni su dali svoju mladost. I kada je neko dao svoju mladost, tamo 96. godine se demobilizirao, nije više išao u vojsku, mislio je vratit će se u svoju firmu, lijevo, desno, to je sve izjalovilo se, otišlo. Ljudi su radili da li na crno, da li negdje vani. Sad su došle godine kada oni nemaju radnog staža, nemaju zdravlja. E, sad je mi društvo to koje im mora pomoć vratiti im bar ono malo. Ja znam da ljudi kad čuju branitelje da im je ono puna glava. Jednim dijelom smo i mi krivi što smo se dopustili, tako danas neko kupi za pečeno prase i za gajbu piva i postoje on branitelj. Svi mi znamo ko je kada bio uključen i gdje je boravio u kojoj postrojbi. E sad što ima taj veći broj branitelja, nažalost nismo mi krivi. Društvo je dozvolilo, zakon je dopustio svakome tko je proveo jedan dan u Hrvatskoj vojsci da je on hrvatski branitelj. I ne možemo tako onda gledati da su svi hrvatski branitelji padaju pod nekakav isti koš. Što se planira raditi u ovoj godini? Evo, možda i u ovom smjeru, ali i ostali koji su planovi udruge? Pa evo, jedan od većih planova naše udruge je, da ga tako nazovem, ove godine odlazak na državne sportske igre koje će biti u Sisačko-moslavačkoj županiji, u gradu Kutini. Znači, tu ćemo otići sa 40 do 50 hrvatskih branitelja.
gdje ćemo predstavljati našu županiju. Ja se nadam da ćemo osvjetlati obraz svoje županije koja je u ratu glasila kao županija koja je doprinijela puno u stvaranju ove države. Ja se nadam da ćemo i mi kao branitelji na tim igrama isto tako postići velik rezultat, ali isto tako ćemo kroz cijelu godinu nastaviti održavati koje kakve radionice, sastanke, održavati dobre odnose sa lokalnom upravom kao što ih imamo i do sada sa svim općinama i gradovima u našoj županiji. Ja se nadam da će to tako i ostati i isto tako voditi brigu o braniteljima sve u skladu svojim financijskih mogućnostima. Kako nam financije dozvole, tako ćemo se ponašati. Vinkovčani kako planiraju? Pa evo i dalje ono što je okupljat članstvo, pokušati riješiti te što sam napomenuo i malo prije problemi koje sad nekako gledate sa strane i nezamislivo da neko nije riješio svoj status u 60. godini. Međutim, imamo svježe primjere gdje stvarno ljudi nisu do sada riješili svoje stanje. Zdravlje se pogoršalo, nije riješeno stambeno pitanje, nije riješeno ništa. Znači, taj dio moramo riješiti. Isto tako, okupljati članove, biti u dogovoru sa ostalim vinkovačkim udrugama koje još uvijek imamo jako lijepu suradnju sa svima. Međutim, kažem, ta koordinacija je malo možda pogubljena u tim datumima i svemu. I dalje radimo na onome što je inicijativa bila i ogranka grada Vinkovaca, proslava Dana branitelja Vinkovaca kojeg imamo 30. svibnja. Taj dan treba staviti na jednu razinu. Mislim da je to dan za branitelje najvažniji. Jer to je obrana grada, svih branitelja grada Vinkovaca. Čak i onih civilnih struktura koje su tada sudjelovali. Mi ne smijemo zaboraviti da Vinkovci nisu imali ni jedan dan da nisu imali struju, da nisu imali telefon, da nisu imali vodu. A to je sve nekakva logistika radila. Ne vojska, nego logistika, tadašnja narodna zaštita koja je također puno pomogla u obnovi samog grada. Danas padne granata, već za sat, dva vremena se kuće su se obnavljale, crepovi su se stavljali, stakla se obnavljala. Znači, te ljude ne smijemo zaboraviti. I ti su ljudi sada u staroj životnoj dobi. Okupiti te ljude i dalje raditi na promociji same obrane grada Vinkovaca, svih branitelja diljem županije i diljem Republike Hrvatske. Ono još što me zanima, pitanje naravno koje uvijek kod ovakvih tema se poteže, a to je pitanje nestalih. Kakva je tu situacija? Možemo još jedan put naravno pozvati sve one koji imaju neku informaciju. Postoje dakle anonimni telefoni da se jave. Dakle, mnoge obitelji još uvijek traže svoje najmilije. To nam je nekako uvijek i cilj. Nažalost, to meni nije jasno. Evo, prošlo je 32 godine da se sa one strane, možemo je sad nazvati tako, jer ona strana je napadala nas, ne mi njih, da niko nije sjeo pa stavio prst na čelo pa rekao da učinili smo taj zločin. Ubijali smo nedužne ljude. Ja ne kažem u borbi prsa u prsa, u borbi puška protiv puške, ali doći u selo, ubit nevine civile, silovat žene, ubijat djecu. I da nikom nije stalo još da kaže pa idem javiću, reći ću. I ovim putem evo apeliram i svi tim ljudima koji nešto znaju. A činjenica da znaju, nisu svi nestali, nisu svi pobjegli negdje, žive s nama tu u krugu našem, neka jave. Jer evo, roditelji umiru. Više tu djecu nema ko sahraniti, a žalosno je da gazimo možda po tim kostima naših branitelja ili naših nedužnih civila koji su ubijeni samo zato što su bili Hrvati. Evo, ja se nadam da će nas i ovoga puta netko čuti. Ja vam želim puno uspjeha u radu udruge, naravno i na nivou Vukovarsko-srijemske županije i na nivou grada Vinkovaca. Hvala vam lijepa što ste bili moji današnji gosti i vidimo se nekom skorijom prilikom sa novim zanimljivim temama. Hvala i vam na pozivu. Što ste nas pozvali. Hvala vam lijepo. A mi, poštovani gledatelji, nastavljamo dalje. U okviru tradicionalne manifestacije Nema sela nad Babine grede održani su i dani kulina, sira i vina. Gastro događaj u organizaciji udruge Eko Etno Gastro Babogredski krug okupio je 36 proizvođača kulina iz cijele Slavonije, ali i 10 certificiranih proizvođača sira. Kako je bilo, pogledamo u prilogu.
Proizvođači kulena i sira iz cijele Slavonije prepoznali su tradicionalnu manifestaciju domaćih proizvoda koju već po osmi put organizira Babogredska udruga Eko Etno Gastro Babogredski krug, koja za cilj ima očuvati staroslavonsku kulturu, običaje i gastronomsku ponudu. Ovo su osmi dani kulena, sira i vina, ali je 10. godina od kada održavamo manifestaciju. Imali smo vrijeme kad nismo mogli raditi, a to je vrijeme korone. Trebala bi biti 10, ali ovo su sad 8. dani kulena, sira i vina. Manifestacija je, kaže Petričević, iz godine u godinu rasla, pa je sada poznata u svih 5 slavonskih županija. Mi u Babinoj Gredi organiziramo kulinijadu i skupljamo iz 5 slavonskih županija uzorke kulina. Biramo, ako to smijemo tako reći, izlagače. Znači, iz svih 5 županija imamo predstavnike njihove sa njihovim uzorkom kulina ovdje. Ove godine smo prikupili 36 uzoraka kulina. Imamo samo 7 kulinova koji ne spadaju u kategoriju zlata. Znači da smo, radeći ovaj posao, digli smo, nazovimo to tako, kvalitetu ili nivo kvalitete u proizvodnji kulina. A bilo je tu i sirara. Svi sirevi koji su izloženi spravljaju se od kozijeg i mahom kravljeg mlijeka. Bilo je i varijacija na temu. Sir s paprikom, aromatičnim biljem, dimljeni. Mi ovdje imamo 10 izlagača, odnosno 10 proizvođača sira. Svi ti ljudi koji su ovdje izložili svoje uzorke su certificirani sa naše strane, odnosno dobili su licencu za proizvodnju sira. I sami izlagači su zadovoljni. Svoje proizvode, kažu, na ovoj manifestaciji redovito izlažu, iako u stalne kupce nemaju problema sa plasmanom proizvoda. Ipak ističu, u proizvodnji kulena problema ne nedostaje. Jedan od njih su i tople zime. S vremenom imamo sve više problema, znači svake godine je situacija sve teža i teža, ali evo, borimo se, imamo puno iskustva, pa uz puno truda uspijevamo. Pa meni, već pošto radim, kažemo, 2005. puno godina, imam i svoje stalne kupce, tako da meni što se tiče prodaje to puno ne predstavlja nešto. Ali evo, ovako, druženje i razmjena nekih iskustava, to nam je okej. Okay. Načelnik općine Josip Krnić zadovoljan poručuje sve se slavonske županije trebaju ugledati na Baranju jer u turizmu leži budućnost cijelog kraja. Moramo zaboraviti više spajanje zelene i plave Hrvatske. Mi ovdje u zelenoj Hrvatskoj, kako se mi nazivamo, moramo dati sve od sebe da mi dovedemo goste, turiste ovdje na naše područje. Ne moramo se zamarati sa morem. Moramo svi zajedno, ali svi zajedno, od općina, poduzetnika, dati veliki, veliki obol i napraviti da dovedemo goste u Baranju, Slavoniju. Jer, kako su naglasili na manifestaciji, šunka može konkurirati dalmatinskom pršutu. Slavonska šunka je bolja od dalmatinskog pršuta iz jednog jednostavnog razloga. Dalmatinski pršut se može jesti nakon 13 mjeseci, a slavonsku šunku možete jesti nakon 4 mjeseca, nakon 14 i nakon 3 godine. Petričević dodaje, baš te odlike slavonsku šunku čine vrhunskim proizvodom za koji uskoro ispred udruge najavljuje da će u trogodišnjem razdoblju godišnju proizvodnju ove delicije povećati na više od 500 komada. Poštovani gledatelji, nastavljamo ovim gastronomskim temama, a predstavit ćemo vam u našoj rubrici Dobro se dobrim vraća jednu vrlo zanimljivu udrugu, Udruga ljubitelja kuhanja Ervenica. S nama je predsjednik Karlo Kovalisko, ali i zamjenik predsjednika Tomislav Merki. Dopredsjednik, dobar dan i dobro mi došli u Dnevni divan. Dobar dan, dobar dan. Evo za početak, Ervenica, kuhanje, gdje je tu spoj? Kuhali se dobro kod nas u Ervenici? Evo, mogu ja započeti, pa evo, dobro se kuha, govorim u moje i od kolega ime. Ime Ervenica nije bez veze uzeto, ali to je da dio, najljepši po meni dio grada Vinkovaca, jer ja sam iz tog malo dijela. A što se tiče kuhanja, obojica volimo kuhati, dugo već kuhamo po njim natjecanjima Fiš i Čobanac i evo, već dugo vremena smo mi razmišljali o tome da zajednički krenemo u taj dio da u Vinkovcima donesemo natjecanja, ja, i prije 2 godine, 2020. koliko se ja sjećam, da,
Zajedno smo sa gradom Vinkovcima, koji su nam pomogli u tom smjeru, organizirali prvu fišijadu u poslije Vinkovački jesen, dva tjedna. Jel? I u trenutku smo mi to krenuli kao u nekom ozbiljnom dijelu i mogu reći da smo jako zadovoljni, jer već napravili smo 4 velike manifestacije, podijelili smo preko 2000 porcija hrane posjetiteljima, od fiša, od pečene ribe, od čobanca. Evo, ja mogu reći da smo, što se tiče našega nekog cilja, da pokrenemo taj neki kulinarski dio u Vinkovcima, jako zadovoljni. Je li to upravo bio cilj? Dakle, malo organizirati građane da izađu van, da se druže uz kuhanje, uz dobro jelo, uz dobru kapljicu? Pa je, moram priznati da je iz isključivog razloga, jer događa se svuda da se organiziraju fišijade i čobanijade, ako nas ništa. Onda su ovako malo bili ljubomorni i zbog toga je organizirana ova prva fišijada. Osnovali smo udrugu Ervenica i zbog toga da se ljudi druže, da izađu van, pogotovo što mi idemo zajedno sa obiteljima svuda, tako da vjerujte mi, to je najbitnije. Koliko je trenutno članova u udruzi i je li to možemo li reći da je to obiteljska udruga, da se svi mogu učlaniti? Pa da, trenutno je cirka 15-20 članova. Je obiteljska udruga, znači svi se mogu učlaniti. Najbitnije je da budemo u prirodi i da se družimo, a sve ostalo kako nam bude, mi smo zadovoljni. Evo, nedavno je održana čobanijada i to u prekrasnom ambijentu. Da. Evo, mi smo zadnja čobanijada održana na Šokačkom stanu u Vinkovcima. Šokački stan je sad prekrasan, renoviran prije možda jedno godine po dvije dana. Da. I stvarno možemo reći da je ono, prekrasan ugođaj. Ovo nam je druga čobanijada na tom prostoru. Imali smo prijavljenih 45 ekipa. Na toj čobanijadi smo podijelili oko 450 porcija čobanca posjetiteljima. Znači, imali smo preko, računali smo nekih 70-80 samo stolova koji su bili svi puni. Ljudi su tamo čekali reda. Mislim, mogu reći da smo bili jako zadovoljni i vrijeme nas je na svu sreću poslužilo. Evo, vidjeli ste, vrijeme nas je izdržalo cijeli dan. Ljudi su se opustali s obiteljima, sa prijateljima. Evo, ekipa koja je pobjedila, njih je bilo 20. Znači, evo, doslovno. To je u principu i cilj. Dakle, čobanac kad se kuha, on se kuha satima, to se priprema, to se razmišlja prije danima otkud meso, otkud sastojci, paprika mora biti ta i ta, barem tako su mi rekli neki od ekipa. Je li to upravo smjer u kojem ste željeli ići? Dakle, da malo na neki viši nivo se digne i ta neka naša tradicijska jela koja u principu svi kuhamo, svi smo ih u nekom trenutku, barem ako ništa kušali, a mnogi su ih i radili. Pa je. Prvenstveno kod mene je bila ljubomora što svi imaju, a mi nemamo. Evo, moram biti iskren. I onda dođem u manja mjesta. Manja mjesta, moram priznati da su sela puno organiziranija sa ljudima nego sami gradovi. Tako da u svakom slučaju to je mene potaklo da nešto napravimo i onda naravno Karlo je pristao na to i onda kasnije to preraslo u druženje. Naravno, kad pogledate od svih ovih sela koje gravitiraju Vinkovcima, znači od Rokovaca, Andrijaševaca, Prkovaca, Cerne i ovih ostalih mjesta oko nas, pa ljudi kuhaju to stotinama godina, zašto ne? I puno bolje nego mi. Moram priznati. Koliko ste primijetili razlike od mjesta do mjesta? Razlikuju li se različita jela, evo u ovom slučaju čobanac, ima li nešto specifično za neko određeno mjesto i ima li nešto specifično za naš grad Vinkovce? Pa evo, mi smo išli dosta u ta natjecanja. Obišli smo Baranju, cijelu Slavoniju, tako da drugačiji je način kuhanja i ocjenjivanja, naročito ocjenjivanja. U Baranji imaju oni pod navodnicima kao baranski način kuhanja. Mi imamo svoj način kuhanja. Drugačija je paprika po podneblju. U Baranji je ovaka paprika, kod nas je onaka. Drugačiji je način kako je to neko kuhao. Gledajte, ja kao Vinkovčanin, mi imamo specifičan način
I moj, taj način se meni osobno više sviđa. Iako, na primjer, kad bismo došli u Baranju, oni su malo žešći, malo crvenija, više crvenija paprika, drugačiji su to okusi. Ali odrastao sam na toj hrani, mislim, moji porodici su kuhali, mama i tata je od njegovi. I mi smo prenijeli neko znanje, malo smo to kroz neko natjecanje usavršili, normalno, učiš od pametnijih, od ljudi koji su to profesionalci, da ne kažemo, i onda mogu reći da ovo što smo mi doveli u Vinkovce, jel? Mislim, doveli, to je kod nas uvijek postalo. Samo se na neki način sad organiziralo da ljudi pokažu šta znaju i šta umiju. Jel? Kada govorimo o toj organizaciji, koliko je teško to organizirati? Jedno tako veliko, čuli smo preko 40 ekipa, dakle to je puno ljudi, puno je tu različitih karaktera, puno je tu, imali tu i sujete malo među natjecateljima. Kako smiriti sve te strasti, a na kraju sve rezultira, dakle, da se podijeli ono što se skuha i građanima koji tu željno čekaju. Pa dobro, prva organizacija bila jako teška, moram priznati. Nismo znali šta nas čeka, međutim, uz potporu određenih ljudi u gradu, pogotovo grada Vinkovaca i gospodina Jurete, bez toga ne bi išlo. U svakom slučaju. Od kolega koji su naši članovi do naših prijatelja iz Prkovaca, Beach Prkovci, recimo, Cafe Bar City, gospodin Anić koji nam je darivao stolove svaki puta, svaka im čast, tako da mi zaista bez njihove pomoći to ne bi mogli napraviti. Koja su to još jela osim čubanca koja su karakteristična ovako za ovaj naš kraj, vinkovački kraj? Pa dobro, evo, rekli smo prvo čubanac je ona neka osnova, tu je fiš, pa mislim imate neke sarmijade, imate pečenkijade, imate svega, razumijete? Mislim ono što mi se zovemo ljubitelji kuhanja, zato što ja ovoga je svega bilo nešto. Imate množda sarmijade, imate pečenkijade, imate okolice, ali ovoga nije bilo. Zbog toga smo išli u tom nekom smjeru. Kao što je kolega rekao, puno ljudi je nama pomoglo. Znači, i gospodarstvenika Vinkovaca i okolni sela koji su napravili nama neke i rašlje i donirali nam i novaca i prostora i vremena i ne znam koliko puta samo da su nam dali posuli i kombi i sve i puno toga se može odraditi, ali bez pomoći ne može. Ima li prostora da udruga raste? Dakle, zanimljivo mi je ovo to, dakle, udruga kuhanja Ervenica. Upravo taj neki naš kraj, Vinkovački centar grada Vinkovaca, ima neku simboliku. I ima li prostora da se udruga razvija u različitim nekim smjerovima? Pa u svakom slučaju ima. Moram priznati da nas je jako puno ljudi koji su došli na čobanijadu ili pogotovo na fišijadu, jer fišijada se događa u centru grada ispod hotela Slavonije i onda jako puno građana dođe, dok je ovaj šokački stan malo dislociran i onda dolaze baš ljudi ciljano. Tako da u svakom slučaju jako puno nas je ljudi pitalo zašto je Ervenica, onda smo objasnili zašto. Pošto Karlo živi na Ervenici, to je bila prvotna ideja, pa nismo znali kako nazvati, pa nam je to evo, palo na pamet. A druga stvar, naravno, da se želimo razvijati dalje, cilj nam je različit, moram priznati, Karlo i moj, ali dogovorit ćemo se. Svako ima neku svoju viziju razvoja, ja to gledam da to bude uz Bosut, da to ide prema Krnjašu, fišijada da bude uz vodu, iako je ovo uz vodu, međutim, teško je suditi, teško je to organizirati sa malo ljudi, teško je to razvući uz Bosut. A evo, vidit ćemo kako ćemo se dalje razvijati. Nadam se da će se i ostale udruge uključiti. Jako puno ima ovaj upita sa strane ovih okolnih sela koje gravitiraju Vinkovcima. Ja mislim da će to biti sve bolje i bolje. Moram priznati da nije loša ideja uz Bosut uključiti i naš prekrasni Bosut u cijelu priču. Pa je, ali odlična ideja. Ja sam ono, znaš, ja volim razmišljati u neke strane malo ono, ipak ono stabilno. Logistički zbog toga što to izgleda prekrasno, ali onda moraš imati jedno, dva, tri punkta da bi to organizirao. Ne možeš sa 20 ljudi to odraditi, mora puno više ljudi. Jer evo, on spominje to zbog toga što smo to u nekim mjestima vidjeli i to izgleda ono prekrasno naveče kad se nalože vatre, to nevjerojatno. Znači, nevjerojatno. Ali
organizacijski je to nešto što ćemo mi tek dostići. Jer, pazite, mi smo krenuli sa 25 ekipa u prvoj fišijadi. Druga fišijada nam je bilo 50 ekipa i više nismo primili, jer prostor ispred ovoga hotela Slavonije smo stali veliki šator, više ni mogu primiti ljudi. Na koji način se oglašavate? Kako ekipe saznaju za vas? Kako znaju kada se trebaju prijaviti? Koliko ranije se treba prijaviti? Što treba za organizaciju? Ja vjerujem da neki od naših gledatelja sada gledaju i misle pa mogao bi se ja prijaviti idući puta. Kako to ide? U svakom slučaju, oglašavanje, mislili smo, oglašavanje prvi puta smo dali u sve medije. Međutim, ovaj puta nismo išli jer ljudi znaju za nas. Pogotovo takmičari koji se profesionalno bave kuhanjem, odnosno profesionalno koji vole se takmičiti, pokazati svoje kulinarske sposobnosti. Tako da su to naši prijatelji. Mi idemo kod njih, oni dolaze kod nas i to je uzajamno. Tako da mislim da ovo oglašavanje preko ovih društvenih mreža je sasvim dovoljno. Tako da mislim da ne znam ko čita novine više. Ja mislim da sve to ide preko društvenih mreža i to ide preko ovih... Dobro, televizija naravno, ok, ali kažem u svakom slučaju društvene mreže su... Broj jedan. Za takve akcije. Što možemo najaviti? Imate li u planu nekakav novi događaj? Što bi sad nekako bilo sljedeće? Pa evo, sljedeće nam je najveća aktivnost će biti treća Vinkovačka fišijada. Biće ispred hotela Slavonije 23.9. To je odmah vikend poslije Vinkovačkih jeseni. Izvrsno. I očekujemo dosta velik odaziv zbog toga što već imamo puno povratnih informacija. Ljudi nam šalju poruke kad će to biti, ali prošle godine koji su bili oduševljeni, ali bili su jako sretni. Bilo je jako lijepo organizirano. Imali smo sreće s lijepim vremenom i sa prostor ispred Bosut, most stari, mislim ne znam šta dočarat više. Odličan poziv za sve one da dođu. Dakle, čuli ste poslije Vinkovačkih jeseni, očekuje nas fišijada. Naravno, želim vam puno uspjeha u daljem radu. Pratit ćemo vas i dalje, naravno, i tu i tamo kušati vaša fina jela. Hvala vam lijepa što ste bili moji današnji gosti. Hvala vam što ste vas pozvali. A mi smo, poštovani gledatelji, došli do kraja još jednog dnevnog divana. Hvala vam lijepa što ste dio svog popodneva poklonili upravo nama. Ostanite naravno uz program Vinkovačke televizije. Želim vam ugodan ostatak dana.